Prije 54 godine u Osijeku je održan prvi znanstveni sabor Slavonije i Baranje u organizaciji HAZU-a. 54 godine kasnije priča je revitalizirana ovoga tjedna ovdje u Gospodarskom centru Osječko-baranjske županije, a znanstveni sabor Slavonije i Baranje održan je pod krovnom temom demografska revitalizacija. Jedna je to od tema koje su obilježile tjedan u gradu Osijeku, a više o svemu kao i uvijek u novom izdanju emisije Osijek Info. Da posljednjih desetljeća prolazimo pravu demografsku katastrofu dokazao i posljednji popis stanovništva. U samo 10 godina od 2011. do 2021. Hrvatska je ostala bez više od 400.000 stanovnika, a ni aktualne brojke ne idu nam na ruku. Kada sagledavamo demografske trendove, doista je u Hrvatskoj, rekla bih, jedno poražavajuće stanje i ne možemo govoriti da je to usklađeno sa stanjem u Europi, jer u Europi bilježimo u mnogim zemljama i porast nataliteta za razliku od Hrvatske. Prema statistikama kažu da je Hrvatska zadnja po natalitetu po zadnjim statističkim godinama. Pa evo, koliko znanost može doprinijeti razvodu i gospodarstva, koji je uvjet za neiseljavanje, za naprosto ostanak ljudi u najreproduktivnijoj dobi, kako biološkoj, reproduktivnoj, tako i ekonomski i razvojno što se tiče gospodarstva, vrlo je važno da se uključi i znanost. Za jednog od vodećih hrvatskih demografa nema previše filozofije kada je riječ o demografskom oporavku. Unutar Hrvatske, Slavonija je zaista jedan, ko možemo reći, demografski laboratorij za ovu temu i vidjeli smo posljednjih godina iz popisa u popis loše negativne demografske trendove. Naravno, prije svega tu je pad fertiliteta, ali je bilo iseljavanje. Ono čemu se nadamo sad u nekom narednom razdoblju, nekom poravku, i ovakve inicijative sigurno su dobro došle, s tim više se radi o nekim poticama iz strane gospodarstva, jer je demografsko pitanje prije svega ekonomsko pitanje, pitanje gospodarstva, ekonomije, broj jedan održivih sustava, i tek kad se ekonomija maksimalno uključi gospodarstvo, a onda tu je naravno i politika, tijela državne uprave, lokalna zajednica, možemo govoriti onda o nekim boljim trendovima, čemu se svi nadamo. Demografska pitanja nisu univerzalna. Nije svaka država isto i nema svaka država iste probleme. Stanovnik prosječni Slavonije nema isti problem koji ima prosječni stanovnik Njemačke. Znači, mi moramo imati specifične populacijske politike, specifičnu imigracijsku politiku, i zato je potrebno raditi istraživanja na nekim regionalnim, a i na nižim razinama, kako bi mogli donositi kvalitetne mjere. Ono što vidimo sad, neki prvi korak je zadnjih par godina institucionalizacija. Imate na razini Europe nekakvo komisijsko tijelo demografije, imate sada ponovo na razini Hrvatske nekako ministarstvo, ali to je to. Će bitno imati koordinaciju iz nekog osobnog iskustva. Koordinacija javnih politika je vrlo, vrlo važna. Znači, i samo vrha vlasti mora ići prema svim resornim tijelima. Možemo početi s ekonomskim stvarima. Stambena politika u Hrvatskoj je trenutno postala nepriuštivo, na primjer, na području grada Zagreba, mladom čovjeku imati stan. Radno mjesto, dobro plaćeno radno mjesto, a onda uz to prateća obiteljska politika, infrastruktura, a onda u zadnjoj iteraciji dolazi i imigracijska politika, koju mi sada vidimo i svjedoci smo zadnje 2-3 godine da zapravo nekako relativno prepušteno je privatnom sektoru useljavanje, a to je nešto što bi trebala voditi država. Znači, revitalizacija iz područja prirodnog kretanja. Kada je riječ isključivo o natalitetu, matematika je egzaktna znanost. Formula se zna, znači, sve obitelji koji imaju troje i više djece sigurno su garancija ka tome da će Hrvatska imati taj demografski oporavak. No, da se vratim i na samu Slavoniju i Baranju, kada govorimo o Slavoniji i Baranji, najpotentnija hrvatska regija, ima što pokazati i ponuditi. Razvijamo se i infrastrukturno, vidimo da i gospodarski su brojke sve bolje i pokazatelji, ali ono što će nam biti ključno i čime ćemo se nositi dalje je upravo ostanak ljudi na ovome području. Jedna od prvih mjera novoosnovanog ministarstva povećanje je novčane potpore za novorođeno dijete. A to je da ćemo pomoć majci pri rođenju djeteta podići u 100%-tnom iznosu sa 309 na 618 eura. Naravno da se razgovara o drugim mjerama, roditeljskim potporama i doplatku i izmjenama zakona koji bi trebali uslijediti za sve te novosti koje ćemo mi predložiti. Uglavnom, strateški dokument, najavljujem izradu strateškog dokumenta, a to je Zakon o demografskoj obnovi. Vi jako dobro znate da smo mi imali nekoliko zakona ključnih koji su išli prema
brdsko-planinskim područjima, potpomognutim područjima, nerazvijenim područjima općenito i smatramo da mi jednostavno moramo podići, s obzirom da je ovo novo nastalo ministarstvo, koje nema nikakvog još zakonskog prijedloga, smatramo da je prvi ključni dokument u suglasju sa svima, sa javnošću, sa znanošću, sa znanstvenim pristupom, lokalnim samoupravama, tu možemo reći udrugama gradova i općina, županija, mi želimo ponuditi model zakona koji će horizontalno rješavati ovo pitanje svih pitanja, a to je demografska revitalizacija cijele domovine. Znači, bez ključnog zakona neće biti obnove i neće biti revitalizacije. Evo, to mogu najaviti da ćemo krenuti sa formiranjem radnih tijela i da, daj Bože, u godinu dana najoptimističnije da donesemo u Hrvatskom saboru, prije toga na vladi, da donesemo ključni zakon, a to je zakon o demografskoj obnovi cijele Hrvatske. A sve do donošenja zakona, većina toga bit će i dalje prepuštena jedinicama lokalne i regionalne samouprave, koje europskim projektima i proračunskim izdvajanjima nastoje stvoriti uvjete za zadržavanje ljudi na ovim prostorima. Ono što svakako treba istaknuti, a to je da je pokreta svega u biti gospodarstvo. Jel? Mi smo kao nulti prioritet i svog mandata stavili gospodarstvo i danas se možemo pohvaliti sa odličnim brojkama, to je da unatrag 15 godina Osijek bilježi rekordno visoku zaposlenost i rekordno nisku nezaposlenost. U odnosu na 2021. godinu, kada sam preuzeo dužnost gradonačelnika Osijeka, u ovom trenutku u Osijeku radi gotovo 3000 ljudi više nego onda. Također, nedavno ste bili i svjedoci da smo doveli najveću privatnu stranu investiciju u zadnjih 30 godina na području Slavonije i Baranje, to je američka tvrtka Jabil, koja će također doprinijeti i porastu broja zaposlenih u našem gradu. Osim gospodarstva, nužno je građanima podići kvalitetu života i na tome radimo. U ovom trenutku su projekti vrijedni 350 milijuna eura od modernizacije tramvajske infrastrukture, novih niskopodnih tramvaja, pročistača otpadnih voda, šetnice koja će spojiti gornji i donji grad. Treća stvar je svakako priuštivo stanovanje, jer da bi ljudi ostali ovdje živjeti, da bi zasnovali obitelj, osim sigurnog i adekvatno plaćenog posla, kvaliteta života, moraju imati i adekvatno riješeno stambeno pitanje. Grad Osijek i tu čini mnoge stvari. Naime, prije 2 godine smo otvorili zgradu u Tenji za 68 osječkih obitelji koji su tamo uselili po cijeni znatno niže nego što je to tržišna cijena. Također, jedini smo grad koji sa APN-om uskoro kreće u izgradnju 206 stanova koji će također biti niži od tržišnih vrijednosti. 2 nove mjere koje pripremamo. Jedna mjera je da ćemo u Tenji preko puta novog vrtića parcelirati tamo zemljište, 25 parcela koje ćemo ponuditi na natječaju mladim obiteljima, a isto tako ulazimo u jednu suradnju sa Europskom investicijskom bankom koja će nas besplatno savjetovati o modelima priuštivog stanovanja koji su ključni problemi ne samo Osijeka i Hrvatske nego i cijele Europe, pa ćemo gledati određene primjere nekih zapadnih zemalja. I tu svakako treba izdvojiti, kada smo kod demografije, ulaganje u predškolski i školski odgoj, tu smo također napravili ogromne iskorake. Naime, ove godine će biti gotovo, napravit ćemo 5 vrtića, do kraja mandata mi smo još 2 u Retvali, Ljevoj obali, znači to je 7 vrtića. U 30 godina u Osijeku su se napravila samo 2 vrtića, mi ćemo u mandatu 7, isto tako ulaganje u školski odgoj. Od 21 škole 11 ide u jednosmjensku nastavu, mi želimo da sve škole u gradu idu u jednosmjensku nastavu. Stoga smo krenuli sa projektima nadogradnje škola, sportskih dvorana, kako bi sva djeca u Osijeku išla u jednosmjensku nastavu i izgradnju centralne kuhinje gdje će sva djeca imati jednako kvalitetan i dobar obrok. Tako da uistinu poduzimamo puno stvari po pitanju demografije, jedne drugu vežu, ne može jedna isključiti drugu, nego je to, ja bih rekao, sve isprepleteno i mi to kao i modeli razvijamo. Imamo brojne mjere poticanja i sufinanciranja kamata u kreditima, stambenog zbrinjavanja, pomoći mladim obiteljima, no ono što smatram da je ključ razvoja Slavonije, a to je radno mjesto, jer svako radno mjesto je temelj ostanka čovjeka ovdje u Slavoniji.
Demografska revitalizacija bila je krovna tema Znanstvenog sabora Slavonije i Baranje, koji se tijekom četvrtka i petka održava u Gospodarskom centru Osječko-baranjske županije uz više od 200 sudionika. Koji se prvi puta organizira u Republici Hrvatskoj nakon 37 godina. On bi trebao predstavljati platformu na kojoj bi se trebali okupiti jednu kvalitetnu diskursu predstavnici znanosti, lokalne uprave, samouprave i vodećih industrija, te bi trebali elaborirati o načinima demografske revitalizacije Republike Hrvatske, koja je prepoznata kao ključno pitanje, odnosno jedno od 4 noseća stupa razvoja naše države. Osim o demografiji, na Znanstvenom saboru razgovaralo se i o ekonomskim izgledima i globalnim promjenama, a održana su i dva panela posvećena industriji, odnosno lokalnoj upravi i samoupravi. Svakom sportskom kolektivu u Hrvatskoj 5000 eura nije zanemariva svota, a pogotovo kada se radi o sportu u kojem nema previše novca. No veslači Osječkog Iktusa zaslužili su ove godine svaki cent, jer Osječko veslanje vratili su nakon dugo godina u sam hrvatski vrh. Povod je odličan, a to je osvajanje duple krune i kupa i prvenstva, što je strašan uspjeh za veslački klub Osijek, kao i za sport u gradu Osijeku i samim time i grad Osijek koji se ponosi svojim veslačkim klubom. Povodom toga grad Osijek je, osim što pomaže veslački klub Iktus tokom cijele godine, odlučio i ovaj veliki uspjeh nagraditi sa nagradom od 5000 eura, koja će sigurno pripomoći u daljem funkcioniranju kluba. Kluba koji sada može poslužiti kao primjer kada je riječ o organiziranosti jednog sportskog kolektiva. Veslački klub Iktus danas broji 60 regatnih veslača, oko 60. Sve je veća baza škole veslanja i veslanje postaje u gradu Osijeku sve interesantniji sport i zaista evo škola svakim danom sve više i više raste. Na čelu struke je naš trofejni trener Krešimir Žaković i ima iza sebe 3 trenera koja ga prate, sve su završeni kipovci i evo, jedna tranzicija koja je kroz protekle godine došla je pomladila tu strukovnu strukturu i ona je nekakvo jamstvo da će u budućnosti struka odraditi svoj dio. A svoj dio su prošle godine odradili i grad Osijek i Osječko-baranjska županija. I to u trenutku kada je budućnost kluba bila neizvjesna. Možda ne kluba kao takvog, ali sigurno njihovog doma na promenadi. Naime, grad Osijek je prošle godine zajedno sa županijom u vrijednosti 1,5 milijuna eura otkupio zgradu Iktusa, gdje naši veslači sada imaju, ja bih rekao, siguran dom. Upravljanje zgradom su preuzeli sportski objekti gdje smo i stavili nove pločice u slačionice i okrećili i bit će i daljna ulaganja. Podržavamo i regate koje veslački klub Iktus radi kroz zajednicu osječkog sporta, kako podržavamo sve klubove, tako podržavamo Iktus, tako će biti i u budućnosti. Ja sam siguran da će nas uveseljavati svojim rezultatima i u narednim godinama. Slučajno ili ne, upravo su u godini koju više nije obilježavala neizvjesnost, Iktusovci nakon 14 godina uzeli naslov prvaka Hrvatske, nakon što su ni mjesec dana ranije već osvojili kup. Jedini koji je kao aktivni veslač sudjelovao u posljednje 2 prvenstvena naslova, hrvatski olimpijac David Šajn. Puno mi pomaže veslati i trenirati zajedno sa ovako mladim veslačima koji su čak neki duplo mlađi ili više od mene, i zajedno veslati na primjer s njima u Osmercu i tamo stvarno pokazati se u jednom dobrom svjetlu. To je jedna stvar, znači to je nešto što me onako dodatno podiže i motivira i što znam da sam svojim radom, rezultatima od prije, načinom razmišljanja, stavom prema sportu i veslanjem, što znam da sam im primjer. I to je isto nešto što me posebno veseli i što svi u klubu zajedno dišemo na isti način i na isti način razmišljamo, imamo iste ciljeve i to je nešto što nas je dovelo do ovog pehara i do ovakvih rezultata i što sada ovdje pričamo o tome. Naslovi prvaka države u kolektivnim sportovima, izostavimo li iz jednadžbe nogometašice Osijeka, mogu se vjerojatno nabrojati na prste 2 ruke. To dvostruku krunu Iktusovaca čini još malo posebnijom.
Tko se boji ponedjeljka još? Vrtićarci iz Osječkog Maslačka zasigurno ne, jer njima je ponedjeljak donio otvorenje obnovljenog dječjeg igrališta nedaleko od njihova vrtića kod športske dvorane Jug. Prelijepo je. Što ti se najviše sviđa? Ova tamo ljuljačka. A zašto? Zato kada se može ljuljati vrtit. A ti voliš ići u park? Da. Meni je najdraže tam ono, ona ljulja i volim igrati nogomet i... A zašto voliš ići u park? Zato što ima puno stvari za igranje. Jako mi je dobro u tom parku. Zašto? Je zato je ima puno djece. I puno novih sprava. Da. A što ti se najviše sviđa ovdje? Penjavica. A zašto baš penjavica? Je li ona opasna? Ne. Meni se najviše sviđa plavi tobogan i vrtuljak i klackalica. A zašto? Zato što je neko vrčavo i klackalica ide jako brzo. Lijepo mi je u parku. A što ti se najviše sviđa? Ovaj tobogan. A zašto tobogan? Zato što ide ovako. A postoji još negdje takav tobogan? Ne. Tobogan, vrtuljak, penjalica, pješčanik i ostala igrala krase ovo novo obnovljeno dječje igralište na kojem je Unikom radove započeo prije nešto više od 2 tjedna. Rekonstrukcija starog igrališta, ovdje je bilo igralište gdje su većinom je bilo prilagođeno baš za manju djecu. Sada smo odvojili ovaj dio manje djece i malo starije kako bi upotpunili sadržaj svoj djeci. Imamo tu veliko kombinirano igralo koje je novo, ljuljačku koja je nova, 4 klackalice, njihalice i ove ostale stvari koje smo svježe obojali i rekonstruirali. Tako smo i ovu ogradu iza nas isto obojali, stavili 6 klupa, 2 nova koša i posadili 50 grmova, lovora i posadit ćemo sada u jesenskoj, odnosno predzimskoj sadnji, ćemo posaditi još 9 stabala koji će okružiti ovo igralište kako bi kasnije davalo hlada. Nastavljamo zapravo sa obnovom i renoviranjem i postavljanjem novih igrala na dječjim igralištima u svim gradskim četvrtima, pa tako i ovdje. Ovo igralište je specifično obzirom da se nalazi upravo između dvije gradske četvrti, Jug 2 i Novi Grad, tako da je zapravo u ovo igralište utrošeno 56.000 eura, što iz proračuna grada, pa tako i djelomično iz proračuna gradskih četvrti i Novi Grad i Jug 2. Znači to nam pokazuje zapravo kako dobru suradnju imamo ne samo gradske četvrti sa gradom Osijekom, nego isto tako i gradske četvrti između sebe. Svima nam je zapravo cilj nastaviti dalje obnavljati dječje igrališta koja su nas zatekla 2021. u poprilično lošem stanju, kako bi naša djeca zapravo imali moderna, adekvatna, sigurna i zabavna igrališta, pa tako i ovo ovdje. A u neposrednoj blizini dječjeg igrališta obnavlja se i ono za pse. Tu smo prefrezali cijelo igralište, uklonili stare sprave, sada trenutno uklanjanje, odnosno grabljamo kamenje kako bi pripremili podlogu za posijat travu i onda ćemo nakon mjesec dana, odnosno 2 otkosa trave kako bi to bilo čvrsto, postaviti nove sprave i pustiti nazad igralište za pse. Realiziran od rujna 2019. pa do istog mjeseca 2021. godine, projekt e-mobilnost grada Osijeka u središte je postavio jedno od najpoznatijih osječkih prijevoznih sredstava. Nakon tramvaja, to je zasigurno bicikl. Znači, radi se o projektu vrijednosti preko 1 milijun eura. Tu je uspostavljen sustav dijeljenih bicikala, znači nabavljeno je 175 vozila, od toga 50 električnih, 125 mehaničkih bicikala. Tu su i 25 stanica na kojima se nalaze solarne elektrane, znači gdje se vrši odlaganje bicikala. I zadovoljstvo nam je reći da u biti cjelokupni sustav funkcionira na obnovljivim izvorima energije. A o prihvaćenosti projekta među Osječanima najbolje govore brojke, 3 godine kasnije. Zadovoljstvo nam je reći da je ovo uspješan projekt, da je u 2023. godini bilo preko 11.000 registriranih korisnika, znači ovoga u okviru projekta je mobilnost, da je bilo pređeni preko 44.000 km i preko 22.500 korištenja, znači ovih bicikala.
U 24. godini približavamo se brojci od 10.000 korisnika, znači sa krajem 9. mjeseca, i govorimo o nekih skoro 20.000 korištenja bicikala. A to se može zahvaliti i sve boljoj biciklističkoj infrastrukturi grada Osijeka. Najveća ulaganja plod su ITU mehanizma. Uz nekakve velike kapitalne projekte kao što je razvoj infrastruktura Osječke tvrđe, kao što je izgradnja IT parka i centra za posjetitelje, izgrađene su i biciklističke staze, znači biciklistička staza prema Tenji i biciklistička staza prema Bilju. U novom programskom razdoblju do 2027. urbanoj aglomeraciji Osijek na raspolaganje je stavljeno još više sredstava, ukupno 55 milijuna eura, a u planovima su ponovno i biciklističke staze. I upravo će to biti prvi projekt financiran putem ITU mehanizma ispred grada Osijeka, bit će izgradnja 4 dionice biciklističkih staza. To su znači Tenja, Višnjevac, Hutlerova i Vukovarska ulica. Vrijednost investicije je preko 4 milijuna eura, 9,2 km je dužina tih biciklističkih staza i dobit ćemo oko 2,4 milijuna bespovratnih sredstava. Ne čudi stoga da je upravo projekt e-mobilnost grada Osijeka iz 2019. odabran kao ogledni primjer u sklopu dana otvorenih vrata EU projekata koje svake godine organizira Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU. Jesen je u punom jeku, pa djelatnici Unikomove radne jedinice Zelenilo imaju pune ruke posla. Obavljaju se poslovi uobičajeni za ovo doba godine kako bi Osijek s ponosom i dalje nosio titulu zelenog grada. Jedan dio djelatnika Zelenila, kao što imamo iza nas, radi okopavanje, odnosno skidanje starih sadnica, ocvalog cvijeća, zatim priprema se za novu sadnju koja ide, to su na 13 lokacija, imamo nekih 35.000 sadnica, nekih 2000 kvadrata kad se to sve zbroji. Ono što je bitno za reći tu, znači to će sad opet dobiti grad Osijek jedan novi izgled, jesenski, hajmo reći. Izvađene su ljetnice, zatim slijede zimske sadnice, dakle mačuhice koje su zapravo nezamjenjive pri sadnji sezonskih cvjetnjaka, te lukovice. Tu su ponajprije tulipani, i to tulipani sa različitim vremenom cvatnje, neki su raniji, neki su nešto kasniji. Narcisi ove godine, odnosno na godinu u proljeće, te ukrasni luk koji već evo nekoliko sezona krasi naše parkove. Što se tiče mačuhica, osim njih, one će sada odmah cvjetati, a cvjetat će i na proljeće. Uz njih se sade još i potočnice koje će jedan kratak period cvjetati plavo na proljeće. Svaki cvjetnjak u Osijeku, vjerovali ili ne, priča svoju priču i niti jedan cvijet ondje nije slučajno posađen. Imamo zaštićene parkove u Osijeku te se vodimo tim povijesnim nekakvim nasljeđem koje baš su zapravo sezonski cvjetnjaci obilježje historicističkih parkova koje imamo te pokušavamo na neki način oživjeti tu prošlost. A onda isto tako imamo recimo kružni tok Đakovština ili park kralja Držislava koji su nešto moderniji, a opet želimo da i oni budu rascvjetani i nekako su prometni i ljudi ih vole baš zato što su rascvjetani. Tamo možemo si dati oduška pa ne izvoditi nešto modernije varijante ovog cvjetnog uređenja. Tako da evo, pomiriti nekako tu povijest sa nečim novim, modernijim u svakom slučaju. No sadnja cvijeća nije jedino čime se radnice Zelenila bave ovih jesenskih dana. Drugi dio djelatnika radi, dalje nastavlja košnju po gradskim četvrtima i mjesnim odborima. Uz košnju se polako iskuplja list, znači jer sada imamo dosta lišća i na travi, pa te kosilice ujedno kako skidaju, odnosno kose travu, ima skupljaju taj list. Dalje, orezivanje stabala pred zimu se radi se tempom i po rješenjima kakvi dobijamo od povjerenstva, a ono što je možda to bitno naglasiti, pripremat ćemo se onda kasnije za jesensku, odnosno sadnju stabala u gradu Osijeku. Radi se trenutno i na zamjeni komunalne urbane opreme, ali i na rekonstrukciji dječjeg igrališta kod dvorane Jug, koje će uskoro biti otvoreno za javnost. Možemo reći da smo evo, prošli tjedan smo radili promenadu, odnosno novu promenadu, spoj donjeg grada sa ostatkom promenade u gradu. Znači tu smo radili isto korti kulturne radove, pripremali za sadnju koja će ići u vrijeme kad se sade stabla i sije trava. Uglavnom sve žardinjere tog novog dijela promenade smo mi pripremili i posadili.
i zato možemo reći jedno veliko hvala svim djelatnicima radne jedinice Zelenilo. Bez njih grad na Dravi ne bi bio tako zelen i lijep. Pratili ste još jedan Osijek Info, budite s nama i iduće subote.